povrijeđena sam do srži jer nas je Maja obrisala sa fejsa. Ja sam samo iskomentarisala na njenom fejsu, pa i ti si bila droljica kad si bila mlada. I ja sam pisala, pa i tetka je bila mlada. Ja sam htjela šalu da napravim. Napišem, rekao, i tetka je bila mlada i tetka imala momčića. S momčića na momčića je skakala. I ona, čekaj Seko, Seko čekaj, ne nerviraj se. Ja sam isto htjela to da je pitam. Ovaj. Ko ti je davao pare i ko ti je cijelog života kupovao tetka Anđa? Ko je s mamom pričao da kad je trebao da te brani? Seka moja, Kovik. Znači, a obrisala si nas, jesmo samo napisale, pa volele smo i mi da skačemo s momčića na momčića. Za sve ste u pravu. Mene nije obrisala tu, mene je obrisala prije vas. Zaboravila je što je Svrina radila i davala. A obrisala me samo zato što sam joj napisala. U moje vrijeme nije bilo tako seljačka muzika, nismo se tako seljački oblačili kao vi na slikama. U moje vrijeme se cijenila opera, cijenio se...